brod. Nije nam samo Regina rekla kad je ručak, ali dobro, to ćemo se isto dogovoriti drugi put. I vjerovali ili ne, budućnost je došla. Je, future is now, stvarno. Evo nam naše Ivane, još jedna marljiva Ivana na 4. javljanju danas. Dobro ti jutro. Dobro jutro i evo Zlata je od prvog javljanja počela najavljivati tu budućnost koja je konačno došla, Ivana. Upravo tako. Živimo u digitalnom dobu, a ukorak s vremenom nastoji ići i medicina. Sad, na koje načine? O tome će biti govora na konferenciji digitalne medicine koja samo što nije počela ovdje u Capitol centru. Future is now je naziv konferencije, ali više o njoj reći će nam njezin organizator Mladen Kovaček. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Ukratko, o kakvoj je konferenciji riječ? Pa konferencija se bavi, kao što ste rekli, digitalizacijom medicine. Znači, cilj je da se okupe svi sudionici u digitalizaciji, prvenstveno liječnici, farmaceuti, IT industrija, zdravstvena industrija, ministarstvo i HZZO, kako bi svi ti procesi digitalizacije medicine što brže išli i da budu, ajmo reći, i u skladu sa željama pacijenata i liječnika i farmaceuta. Ovo je 14. godina da se konferencija održava, odnosno 14. put da se održava. Koliko je sveukupno sudionika ove godine i koje su to teme o kojima će se razgovarati? Pa ovo je 14. konferencija koja se održava pod nazivom Future is Now u Pragu, Budimpešti, Bratislavi, Zagrebu i Beogradu, znači internacionalna smo i ove godine imamo i strane predavače, imamo 100 sudionika uživo, jer još uvijek nismo znali da će biti mjere ukinute i otprilike toliko isto online. Znači što se tiče tema, glavna tema je portal zdravlja koji se značajno unaprijedio u zadnje vrijeme, a i više se koristi, tako da od korone imaju neki koristi, a ne samo štete. Od sudionika koga biste možda još spomenuli? Pa evo u panelu sudjeluje znači predstavnik Ministarstva zdravstva gospodin Hrvoje Jezičić, sudjeluje predstavnica HZZO-a gospođa Jelena Curać, predstavnik IT industrije gospodin Mario Ravić, gospodin Skeleđija koji je predstavnik pacijenata, također imamo, podržava nas ove godine Europska liga za borbu protiv raka, imamo i njihovog predstavnika, također imamo predstavnika iz Austrije koji će nam reći njihova iskustva u digitalizaciji medicine, tako da evo smo nastojali biti svestrani što se tiče digitalizacije. A koji su trenutačno najveći problemi, odnosno bolje reći izazovi u javnom zdravstvu? Pa sad to svi znaju da su najveći financije, ali naša je ideja s ovom konferencijom da u javno zdravstvo, u centar zdravstvenog sustava bude pacijent, ko što i je, ali da to još više naglasimo i da sve ove digitalne tehnologije i ostale moderne tehnologije koje se koriste, da budu što dostupnije i da što više ih mogu koristiti liječnici i ostali zdravstveni djelatnici i za dobrobit pacijenta. Hvala vam puno. Hvala vama. Dakle, nadamo se da će digitalizacija medicine ići u korist samih pacijenata. Dosta je toga zapravo do sada već napravljeno po tom pitanju, a vjerujemo da će tako biti i u budućem. Toliko za jutros od nas. Lijep pozdrav.